Drage gledateljice i gledatelji, posjetitelji, simpatizeri poruke HOP Channela Hrvatska, ja sam Dominik Ljubić i želim vam dobrodošlicu u serijal Isusov život. U ovoj i sljedeće dvije epizode serijala ćemo saznati što se odigravalo u Isusovoj službi za vrijeme njegovog boravka u okolici Cezareje Filipove. Ostanite s nama u sljedeće tri epizode koje nose naslov U sjenci križa. Događaji koji nam slijede, o kojima ćemo proučavati u ovom predavanju, se nalaze u Evanđelju po Mateju 16. poglavlje 13. do 28, u Marku 8. 27. do 38 i u Luki 9. 18. do 27. Ovi događaji se odvijaju od prilike nešto više od pola godine prije završetka Isusove službe na zemlji. Službe otkupljenja od grijeha vas i mene, to završno razdoblje je Isus uglavnom posvetio poučavanju i osposobljavanju svojih učenika. Ovo područje oko Cezareje Filipove je bilo savršena prilika kako bi ih Isus pripravio za buduću službu neznabožcima. Na litici u blizini Paneasa, drugog imena ovoga grada Cezareje Filipove, izvire potok. Banijas, jedan od glavnih izvora rijeke Jordan. Namjesnik Filip, brat Heroda Antipe, je bio iz ovog grada. On je ponovno izgradio i uljepšao grad Paneas i nazvao ga Cesarea Filipi, po sebi i Tiberiju Cezaru. Informacije sakupljamo iz knjige Josipa Flavija Starine. Ova faza Kristove službe nastavila se nakon što su ga odbacili u Kafarnaumu, od prilike u vrijeme pashe, u proljeće, pa sve do blagdana sjenica u jesen. Isus je htio izbjeći sukob sa židovskim vođama i uhodama koji su ga pratili. Mi to čitamo u Marku 7. poglavlju prvom redku. Isus provodi već nekoliko tjedana izvan granica Galileje, u Feniciji i Dekapolisu. Ali odmah po njegovom povratku u Galileju, uhode koje je ovlastio, ovlastilo veliko vijeće, ponovno su ga izazvale. Čitamo o tome u samome početku Mateja 16. Čitamo prvi redak. I pristupe farizeji i saduceji, pa iskušavajući ga, zatraže da im pokaže znak s neba. Nedavno su Isusovi učenici imali priliku vidjeti dva čuda s umnažanjem kruha i ribe. Prvi put je Isus nahranio pet tisuće muškaraca s pet kruhova i dvije ribe, isto toliko žena i još duplo toliko djece. A nešto kasnije njih četiri tisuće sa još toliko žena i dvostruko toliko djece. Nahranio ih je sa sedam kruhova i nekoliko ribica. Kada je Isus učenike odlučio upozoriti na ove ljude, na farizeje i Saduceje, koji su ga došli uhoditi i iskušavati, odlučio ih je upozoriti na sljedeći način. Čitamo u šestom redku Mateja 16. Pazite i čuvajte se kvaca farizejskoga i saducejskoga. Iako su učenici lutali u tumačenju što im je Isus zapravo htio reći, misleći kako on misli na doslovan kruh, onaj kruh kojega su dijelili mnoštvu. No pisac Evanđelja Matej nam otkriva što je Isus zapravo htio poručiti svojim učenicima. Tada razumiješe da nije rekao da se čuvaju kvasca krušnoga, nego nauka farizevskoga i saducevskoga. Ovdje se kvasac posebno odnosi na doktrinu farizeja i saduceja, to jest na njihova načela i na njihova učenja, kao što kvasac prožima tijesto, tako i principi koje čovjek prihvaća prožimaju njegov život. Isus jako prikladno koristi ovu usporedbu, bez obzira jesu li načela dobra ili zla. Duh učenja i karakter vjerskih vođa, ovih farizeja i saduceja, otkriveni su u njihovom licemjerju ponosu, razmetljivosti i formalizmu. I oni neizbježno utječu na živote onih koji su ih cijenili i pokoravali se njihovim uputama. U ovom konkretnom slučaju Isus se pozvao na duh farizeja i seduceja koji ih je naveo da traže znak. U okolnostima dostupnosti toga pokvarenog učenja bili su Isusovi učenici. Ni kršćani današnjice nisu u povoljnijoj okolnosti. I oni, odnosno mi, smo također pod mnogim utjecajima koji mogu zamagliti jasne uvide u Boži karakter, njegove namire i ljepotu Kristovog kraljevstva. Jedan od pogubnih utjecaja farizerskog i saducejskog kvasca će biti upravo vidljiv u učenicima, a pogotovo Petru, koji je bio dovoljno hrabar iznijeti svoj stav. Sve naslage krivih, tradicija, lažnih učenja, zabluda u Božem karakteru, su se nakupljale u umovima hebrejskog naroda toga vremena. Toga nisu bili lišeni niti Isusovi učenici, a niti smo mi danas lišeni toga. Isusa su čekali teški trenuci. Osim što se približavalo vrijeme stradanja, on je morao to stradanje nekako otvoreno i najaviti svojim učenicima. Stoga u Luki 9.18 čitamo I dogodi se, dok se molio nasamo, da s njim bijahu i učenici. Također saznajmo, zahvaljujući Marku 8.27, kako su Isus i njegovi učenici došli u sela oko Cezareje Filipove. Tamo se dakle u tim selima događa svoja vrsna prekretnica u Isusovoj službi, ali i prekretnica u iskustvima njegovih učenika. Kada su sjene duže i izduženije? Vjerujem kako znate da je to u ono doba do dana, kada je sunce na zalasku tako je vrijeme zalaska odnosno završetka Isusove službe i njegove muke počelo bacati sjenu križa na vrijeme u kome su se trenutno nalazili u Cezareji i u tim krajevima stradanje je bio Isusov cilj dolaska na ovu zemlju cilj koji je bio pred njim kao da mu je otvarao jedan uski prolaz događaja kroz koji treba proći sve je manje išao evangelizirati velike skupove ljudi, sve je intimnije govorio sa svojim učenicima, a pokvareni planovi svjetovnih i religioznih vladara su sve više sazrijevali, gotovi da se ispune. A njegovi učenici očekuju kako će Isus osnovati zemaljsko kraljevstvo, naprednu državu. Neprijateljske trupe će biti zauvijek istjerane, bolesni će se liječiti zahvaljujući njihovom kralju. Kako je to lijepo. Ako malo promislimo o tome. To je bio jedan od većih utjecaja pokvarenog kvasca, pokvarene nauke koja je doživjela svoje djelotvorno utjelovljenje u nauku farizeja i saduceja, koji su naučavali narod i tako je i sam narod imao očekivanja koja su imali svoj temelj u neispravnom tumačenju pisma nastavak takvih nadanja i očekivanja kod isusovih učenika bi mogao u većoj mjeri donijeti veće razočarenje i strah no što se to dogodilo nakon svega što ih je isus upozoravao i poučavao stoga isus moli i traži mudrost i postojanost svojih odluka tek nakon što je u molitvi tražio silu počinje govoriti svojim učenicima isus prvo pita svoje učenike što zame sina čovječega, kažu ljudi tko sam? Ovim pitanjem Isus kao da želi svoje učenike razdvojiti od mišljenja mnoštva. Jezična konstrukcija, pitaše učenike svoje govoreći, ukazuje da je o ovome bilo dugotrajno raspravljano između Isusa i učenika i da nije bilo sve tako jednostavno postići u umovima učenika. Tek kada svoj stav usporedimo sa stavom mnoštva i sa stavom našeg spasitelja, možemo vidjeti koliko smo različiti ili možda identični mnoštvu ili spasitelju. Dakle, Isus pita, tko sam ja za to mnoštvo? Odnosno, čitamo između redova, koliko je taj kvasac lažnog nauka prodro među ljude da me ne mogu prepoznati? To on zapravo želi pitati učenike želi vidjeti da li oni primjećuju što se događa oko njih. Učenici su bili upućeni u vjerovanja naroda, svakako. Često lažni nauk nema za cilj ujediniti ljude u istom lažnom vjerovanju, već stvoriti mnoge podforme istoga nevjerovanja. Ne znam jeste li to ikada razmišljali. A učenici su o tom mnoštvu rekli Jedni kažu da si Ivan Krstitelj, drugi pak da si Ilija, a treći da si Jeremija ili jedan od proroka. Matej 16:15. Zanimljivo, učenici nisu spomenuli kako mnoštvo vjeruje da je Isus obećani Mesija. Isus je otvorio raspravu o svojoj muci koja će uslijediti. Usmjerivši misli svojih učenika na sebe kao Mesiju, na temu kojoj čini se nikada prije nije ovako izravno pristupao. Bilo je bitno da ga prepoznaju kao mesiju prije nego što su imali priliku na bilo koji način cijeniti značenje njegove zastupničke žrtve na Golgoti. Kad bi ga prepoznali samo kao učitelja koji je došao od Boga, kao što je to u Ivanu 3.2 rekao Nikodem, ili kao jednog od drevnih proroka koji je uskrsnuo od mrtvih, Isusova smrt ne bi imala više značaja nego bilo koji drugi veliki, cijenjeni i dobri čovjek. On bi tada mogao biti samo uzor, ali ne i zamjena za grehe čovjeka. Isus tada ne bi mogao imati moć u osobnom životu čovjeka pomiriti ga s Bogom. Onaj tko želi pronaći spasenje u umrlom na križu Golgote, mora najprije prepoznati da je onaj koji je umro na Golgoti bio nitko drugi nego Sin Boži, Spasitelj svijeta, Mesija Krist. Samo na temelju mesijanstva Isusa iz Nazareta, žrtva na križu može biti svačena i cijenjena u svom pravom svjetlu. Isus je naravno dobro znao što ljudi misle o njemu. A različita mišljenja koja su ljudi imali o Isusu bila su žalosni prikaz, kako usprkos svim dokazima koje je pružilo nebo njegovi nisu uspjeli prepoznati ono što je uistinu on bio, proračeni mesija i starozavjetnih proročanstava. Ali ono ključno pitanje je: a što vi za mene kažete tko sam? Istina od središnjeg značaja, bez koje sve postaje ništa, a s njom ništa postaje sve. Sada je došlo vrijeme da se svatko od učenika preispita. Zaista. Za koga ja držim Isusa? Tko je on za mene? Je li on za mene samo jedan pobožan čovjek kojega danas spominjemo? Je li on za mene samo uzor? Je li on za mene samo jedan od posrednika? Je li on za mene samo onaj tko je dao ovlasti kršćanima? Što je on za mene? Pa zaista, jeste li se ikada našli na jednom razgovoru sa Isusom gdje vam je on postavio upravo ovakvo pitanje kao svojim učenicima pitanje od vječnog značaja s tim svečanim trenucima kada je Krist dotaknuo umove svojih učenika došlo je do zauzimanja stava kod učenika vjerujem li zaista ono što je ispravno vjerujem li kako je Isus obećani mesija pitali su se učenici najhrabriji, najpričljiviji i najaktivniji među njima Petar, odlučio je reći svoj stav. On kaže, ti si Krist, sin Boga živoga. I zaista, ovo je bilo istinito. Sada se vjerovanje mnoštva razlikuje od vjerovanja učenika. Vjeruje li mnoštvo kako je Isus obećani spasitelj i starozavjetnih proročanstava? Mnogi ne vjeruju, ali mnogi niti ne znaju za ovo proročanstvo možemo si postaviti pitanje zašto. Mnogi su u trci za dobitkom, u žicima, prolaznim stvarima ovoga svijeta i to im oduzima usredotočenost na nebesko kraljevstvo koje Krist nudi. Isusovi učenici tada, ali i Isusovi učenici danas, priznanjem kako je on u njihovom odabiru životnog pravca pomazanik koji spašava od grijeha, odabiru da kvasac farizijske i saducejske nauke ne bude dio njihovog vjerovanja. Petar je od početka vjerovao kako je Isus najavljeni Mesija iz proročanstava. Vjerujemo li vi i ja u to? Neka to bude predmet našeg razmišljanja i molitava. Neka Isusov nauk i poznavanje njega samoga postane naš cijeloživotni smjer i smjer koji vodi u vječni život. Što je dalje Isus poduzimao kada je boravio sa svojim učenicima kod Cezareje Filipove? Saznajte u sljedećem nastavku serijala Isusov život s podnaslovom U sjenci križa. Do tada neka vas prate Boži blagoslovi i ljubno pozdrav.